Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Seljačka magija. Postoje boli koje medicina ne vidi. Postoje težine koje vaga ne mjeri. Postoji nešto u nama što neprestano šapuće, da nismo samo tijelo i misao, da nismo slučajnost, da ne boli samo zato što smo umorni, već zato što nešto nije očišćeno. U svakom čovjeku živi sjena i u svakoj sjeni neko zaboravljeno znanje. Na Balkanu, u selima zaboravljenim od Google mapa, još uvijek ima ljudi koji znaju više od doktora. Ne zato što su učili iz knjiga, nego jer su slušali šaptaje zemlje, jer su gledali kako bolest ulazi, ne na vrata, nego kroz pogled, kroz riječ, kroz zavist. Kada dijete plače bez prestanka, stara bi žena rekla: to nije glad, to nije bol, to je urok. I tada počinje ritual. Ne ide se u apoteku, zato što je narod znao, ne moraš vidjeti neprijatelja da bi znao da postoji. Zato što su vjerovali, kad bolest nema ime, ima poruku. I tad se ne liječi samo tijelo, liječi se kuća, liječi se prag, liječi se postelja, liječi se prostor. Jer kad duhovi lutaju, nije dovoljno izliječiti dijete, moraš umiriti prostor. Ako si ikad osjetio da te prostor guši, da u kući sve stoji, da noći nemaju sna, možda nije problem u tebi. Možda si pokupio nečije tuđe zlo. Možda si ostavio prozor podsvijesti otvoren i neko je prošao. Zato naši nisu šutjeli kad boli, nisu gutali tugu, nisu govorili bit će dobro. Oni su radili, govorili bi ne mojim glasom, no silom Božijom, ne mojom rukom, no rukom Božijom, ne voljom mojom nego voljom Božijom, i eto prođe ko dan, prođe ko san. Bilo i ne bilo, sad nek ide. Nekad bi bolesnog čovjeka provukli kroz rascijepljeno drvo, jer se vjerovalo ako se drvo omladi, bolest se ohladi i prenese, da drvo pamti, ali ne sudi. Vjerujte, to djeluje, funkcioniše, provjereno, jer drvo čuva, jer drvo zna kako da upije ono što je previše za čovjeka. Nekad bi žmureći bacali predmet zla u rijeku, ne osvrćući se. Jer kad ne znaš gdje je zlo došlo, moraš ga vratiti slijepo, bez racionalizacije. Moraš vjerovati da postoji tok koji zna više od tebe. To nije glupost, to je arhetipska logika, to je psihologija prije psihologije, to je instinkt predaka koji nisu imali Google, ali su imali intuiciju podešenu na frekvenciju prirode. Oni bi spriječili, a ne liječili, znali su kako, vjerovali i djelovalo je. A danas? Danas kad boli, gledaš u ekran. Kad srce stegne, scrolluješ. Kad ti tijelo vrišti, ti mu daš tabletu da zašuti. Pati moderni građanin podcjenjuje mudrost seljačke politike, i govori: ja u to ne vjerujem. Babaska posla. Aha, jest, jado, tako je ako nije drugačije. Moderna bolest je neznanje, nevjerovanje, podcjenjivanje. Ali ne možeš ušutkati podsvijest. Ne možeš sakriti ono što je tvoje, a još manje ono što nije tvoje, a nosiš ga. Zato ti kažem, kad osjetiš težinu, kad se dan raspadne bez razloga, kad ti ljudi postanu mutni, a prostor nepodnošljiv, stani. Zatvori oči, udahni duboko i sjeti se, ti nisi prvi koji se borio s nevidljivim. Ti nisi sam. Iza tebe stoje generacije koje su preživjele i gore, koje su zlo prepoznavale ne po licu, već po vibraciji, koje su znale da riječ može liječiti, ali i raniti, koje su znale da voda nosi sjećanja i da nije svaka voda ista. Ti si krv onih koji su ustajali prije zore da baje nad djetetom, koji su šaptali u noći kad svi zaspu, jer su znali da mrak čuje. Zato vrati to znanje. Ne moraš vjerovati. Dovoljno je da osjetiš. Sali stravu. Uzmi vodu naučenu. Zapis, zaštitu. Nemoj patiti. Trpiti. Durat stani.
Pogledaj prema istoku i reci: vraćam što nije moje, otpuštam što me ne hrani, primam što mi pripada, jer to je tvoj početak, to je tvoje očišćenje, to je tvoja magija. I znaj, dok ti to izgovaraš, negdje duboko u tvojim kostima nešto se budi. Možda duh tvoje prababe, možda zvuk zaboravljenog jezika, možda snaga koja čeka da bude prepoznata. Ali jedno je sigurno, taj dan više neće biti običan dan. To tijelo bit će zdravo. Taj pogled postaće dublji, a ti ćeš postati ono što su oni znali da jesi. Čovjek koji zna, koji osjeća, koji pamti, koji štiti. I kad te pitaju šta se to desilo s tobom, ti samo reci: vratio sam se sebi. I sada magija ponovo teče. Idemo dalje. Derviš Enver Imamović, 3. dimenzija. Magic.